Pozdrav ljudi, ja sam Elizaveta i dobrodošli u Hrvatski Eurovizijski klub. Danas slušamo nizozemsku pjesmu za Euroviziju 2020. A to je pjesma Grow od pjevača Yangu Makrui. Bolje da ne govorim jer budem krivo izgovorila, već i jesam krivo izgovorila. Tako da idemo odmah krenuti na reakciju. I'm sad, I am unreasonable, just like a little kid, mad at the world. When I'm alone, I am defenseless, just like the boy I was, afraid in the dark. Don't take it personally, don't be offended, don't mind my mood changing like the weather. God knows I try to hold it all together. Oh, I'm getting older, and it ain't what I thought it would be. Wide awake, the planet spins around a little too fast for me most of the time. Lost control, my thoughts are flickering just like satellites lost in the sky. Don't take it personally, don't be offended, don't mind my mood. Ajde, ajde. God knows I try to hold it all together. I'm getting older, it ain't what I thought it would be. One day I'll find some peace of and then I'll stop being afraid. I won't make it through the night. The more I learn, the less I know. Through every high and every low. To. Tesla, dođi. Te pokažemo. Okić. Joj, budem te sad spustila. Kako si lijepa, kako si lijepa. Vidiš, klikaj smo sad slušali, vidiš. Ja smo slušali nizozemsku pjesmu. Za Euroviziju. Joj, ljudi moji, ne znam kaj bi rekla na ovu pjesmu. Ok, ovo je videospot. Na pozornici može biti neki totalno drugačije. Meni je stvarno divna pjesma, podsjeća me malo onak na nekakvi Sam Smith style. Ali baš da je za Euroviziju. Ovo je jedna od pjesama koja definitivno se može slušati nakon Eurovizije na radiju. Baš je pjesma za tak nešto. Ono, za opuštanje nekako, ali na Euroviziji. Znam da su prošle godine išli za jednostavnim, za baladom, ali ona balada je bila epic, onak
baš je bila... Ovo mi je onak isto dosta jednolično. Nema nikakvog skoka. Ja sam sad očekivala da bi neke na kraju se dogodilo, ali nije bilo baš nikakvog skoka. I zbog toga... Ne znam, nažalost, Nizozemska ove godine me malo razočarala. Pjesma je stvarno divna. Evo, to je vjerojatno jedna od pjesama koje stvarno ja namjeravam slušati nakon Eurovizije. Mislim, nakon Eurovizije onak, nekak sve te pjesme idu na nekakav, možda zaborav, ne baš sve, ali dosta njih. A ovo je jedna od pjesama koje definitivno neće ići u zaborav, baš to se tiče mene. Ja znam da ću tu pjesmu slušati nakon Eurovizije, ali ne znam, možda treba više poslušati. Ali na prvu nisam baš impresionirana, nažalost. Ali osjećam da bi se moglo nešto napraviti na pozornici i osjećam da bi mogli malo i promijeniti, da bude nekakve snage u pjesmi. Baš mi nedostaje snage u pjesmi, tako da... Nažalost, ove godine, ja Euroviziju za sad, da se mene pita, ne bih baš slala u finale. Ali mislim, oni su tak i tako u finalu, tako da to nema veze. A možda su htjeli prepustiti nekom pobjedu, nisu htjeli napraviti neku bolju pjesmu da ne bi opet pobjedili. moguće taj nekakav sjeverni mentalitet. Dobro, znači, nažalost, nisam baš nešto previše oduševljena sa pjesmom. Ima stvarno, dečko ima divni glas. Baš mi podsjeća onak na Sam Smitha. I to je bilo to, nadam se da vam se sviđala moja reakcija, nije baš bila neka. Ako vam se sviđala, stisnite like. Ako želite još nekakve reakcije, dolje mi pišite u komentarima što bi htjeli sljedeće čuti. Zapratite naš kanal, zapratite nas na društvenim mrežama, zapratite mene i vidimo se u sljedećoj reakciji. Pozdrav!